Ej, alo, pa mogla sam biti gola. Zašto niste u kuponi za gosta? Zato jer mi nismo gosti u ovoj kući. U čem je problem? U svemu je problem. Sila mu je i nije fair da čeka red na kuponu u vlastitoj kući. A zašto onda on ne ode u tu kuponu? Zato što su mu sve stvari ovdje. Pa može se popiškit gore pa se onda vratit. Prosti, zabunila sam se. Mama, plava je za dečke. Ne brini. Kupit ćemo mi novu. Dođi. Ajde. Pusti me. O, vidim da nekom jutra teško padaju. Ajde, Lea, isperi usta. I gdje je tvoja četkica? Dobro, ne brini, ajde. Kupit ćemo novu. Uništit ćeš sve elemente s tom kemijom. Čovječe, koje sranje. Ma nije to sranje, drago. To je običan deterđent za pranje. Biće sve u redu, ne brini se. Pa nije, ma ne govorim ja o ovom deterđentu. Šta ti je? Sranje je to kako te Ivan ofikarila. To je sranje. Mislim, ono, ne znam, ljudi u sekundi zaborave sve ono dobro što si za njih napravio. E, prije nego odeš, možeš mi donijeti lojtre? Baš ima puno paučine tu. Mm. A ti si njima praktički djecu podigla. Ne znam, ja na to gledam kao na korak naprijed, ono. Kao na priliku. Na priliku. U tvojim godinama. A nije gospodin Metuzalem već trebao biti na poslu? Čekaj, je li ti platila? O, krasno. Gle, ona je bila jasna, ne želi me ni čut ni vidjeti. Ja nju molit neću. Ma, znam, znam, razumijem sve. A mislim, nije pravedno. Ti si taj novac zaradila. Znaš kaj je mama? Ivana i Srića su ti koji su na gubitku. Ja ti to tak vidim. A duša moja. Pa ne, stvarno, mislim, nikakvi novci nisu vrijedni takvog ponižavanja. Ti si puno bolja osoba od njih i trebaš biti ponosna na sebe. Ma je, istina, istina, Lorena, sve što ti govoriš je istina, ali nas taj ponos puno košta, eto. Ha? Češ kajgane? Neću. Razumijem. Ma rekla da ćemo se istuširat, pa da ćemo jesti i sad je nestala. Još bolje. Treba mi te nešto nasamo. Što, neki problem? Šta je sad taj Jakov opet napravio da čujem? Vrti se svaki moj problem u životu oko Jakova Srića. Mm, 90% da. Ali ovaj put nema veze s njim. U pitanju je posao. Vidi, tata, ne mogu nastaviti raditi na preuređenju lokala. Pa tek si počela. Ne razumijem. O čem se radi? Sorry, ali fakat ne mogu. Sa Petrom si se posvađala, jel? Tako je teška. Nije ona. Nego, uvjeti rada nisu dobri. Plaća, radno vrijeme, reci što. Mhm. Sindrom Una, znači. Mogu sam si misliti. Ali moram ti reći da me to uopće ne čudi. Od uvijek si bila takva. Molim? Od malih nogu. Kao na primjer? Pa kao na primjer, sjeća se ono kad si navalila da hoćeš trenirati umjetničko klizanje. Pa taj primjer ti nije dobar. Ma nemoj, odličan primjer. Onda sam ja kupio najbolje klizaljke na svijetu. Onda one idiotske haljenice na zvijezdice. I šta, došlo natjecanje? Neću. Zašto? Curi mi nos, hladno mi je na klizalištu. Zato što sam imala upale sinusa. Da, da, onda francuski. Platio sam ti najbolju školu na svijetu u Francuskoj. 2 mjeseca. I šta, ti se nakon 5 dana vratiš da učiteljice su prestroge. Vidjela bi tebe sa ludim opaticama koje te vuku za uši. E da, uvijek je nešto. Ali, znaš, ima hrpa stvari koju si ti započela i nisi završila. Nije istina. Istina, istina. Šta onda ovo zadnje s akademijom? Onda sad taj lokal, 15 minuta si radila, već daješ otkaz. Stvarno nisi fair. Život nije fair, Una. Ali znaš šta, nećeš me sad smoljat. Završit ćeš taj lokal i točka. A jesam te ja tražila da me zaposliš? Istina, nisi. Ali nisi imala drugu ideju.
Pa kad ćeš imati, onda možemo razgovarati. Do tad ćeš raditi u lokalu. Vidi ovog Miru. Inženjer čovjek. I nije mu teško uzeti lopatu za sukat rukave. A šta si ti, princeza? Moja kćer, moja krv čovječe. Još će ispast da je taj Veljko odgojio barem jednog sina. A ja da sam u teškom faulu. Hvala ti, pun si podrške. A gdje si ti nestala? Ma, dostavljač ih ostavio skroz na cesti. Morala sam se natezati s nekim čobanom koji ih je htio prisvojiti. Drži. Kod su te još nove, nisam ni znala da ih dobivamo. Evo ja, na primjer. Pa što onda ne čitaš preko mobitela, ako je sam normalan svijet? Pa šta ti već nisi se krenula? Evo, kasniš. Što, nešto ne valja? Preslano? Ma ne, stomak me boli. On je dan u mjesecu. Sad će i oco napraviti čaj, pa će odmah biti bolje. Nisam to od tebe očekivala. Nakon svih ovih godina ti mi ovako vraćaš. I još me nisi mogla u oči pogledat, nego me se rješavaš tako da ne uprljaš ruke. Tako mi bacit novce pod vrata. Ja ne razumijem o čemu ti pričaš. Mislim, kakva vrata, kakvi? Sad ja govorim. Ja sam tebe uvijek podržavala, čak i kad nisi imala pravo. I sve što sam radila, radila sam iz dobre namjere. I ovo sa Veljkom, ja sam radila zato da vas zaštitim. Evo, to sam htjela. Dobro, ali ipak si mi trebala reći. A jel? Pa ako baš hoćeš znati tajne iz ove kuće, evo reći ću ti. Znaš koliko puta sam prešutjela što sam sve našla u džepovima tvog sina? Koliko sam boca bacila iz tajnih skrovišta tvoje sestre? Sve sam to prešutjela. A tvoj pacijent Marko, hoćeš da o tome malo porazgovaramo, ha? O tome kako si za njegov termin, kako si se sređivala ko da si sišla s modne piste i prije njegovog termina, dan prije, bi kao slučajno uvijek išla frizeru. I kako bi uvijek njega naručivala kad bi Veljko bio na službenom putu, ha? To sam isto prešutjela. Čemu sad spominjanje tog pacijenta koji je usput rečeno u pola mlađi od mene? Mislim, to ti je... Ti si imala simpatiju, meni je to normalno. To nije ništa strašno. Ja tebe nisam osuđivala. Ja sam tebi bila lojalna. A ti mi ovako vraćaš. Marko, ha? Koliko je to Marko imao godina? I samo da uđe u zapisnik, ja pojma nemam o kakvim ona skrovištima i bocama govori, okej? Srinka, molim te, nemam sad snage za ovo. Okej.